Prošlo je više od tjedan dana od onog potresa, ali mislim da je u mojoj sobi još uvijek najljepše. Bez obzira na te sitne stvari, doista ne žalim se. Evo, popadale su neke police, pa još nisam uspjela sve vratiti na svoje mjesto. Obećala sam da ću vam pokazati što je u kutijama. Evo, ova krasna kutija je iz Rusije od prije 40 godina vjerojatno. Otvaram kutiju, pa možda ste pogodili, moja glazba. Moji albumi tijekom godina. Idemo redom. Iz 1993. godine album koji je promoviran na međunarodnoj smotri folklora, gdje smo Lidija Bajuk i ja po prvi put u okviru te smotre održale etno koncert. Čuješ golub, čuješ. Dalje je bio CD, ipak. Jer bez tebe nema mene, etno glazba iz Hrvatske sa Mateom Martinovićem. Zatim, iz globline srca za Dancing Bear album, ali iste te godine sam snimila i album za jednog mađarskog izdavača, Folk Songs from Međimurje. Kazeta opet samo, ali nije ni to loše. 2000. je slijedio album 4 frtalji. Evo vidite, to su 4 frtalji. Zima, proljeće, ljeto i jesen. 2002. sam snimila album pod možda neobičnim nazivom Da sam barem guska, ali to su bile opet pjesme iz Hrvatske, ali i iz nekih drugih zemalja, na primjer iz Makedonije, iz Rusije, iz Amerike. 2007. album Polje široko, nebo visoko, na kojem je gostovalo puno glazbenika iz područja etno glazbe. To sam baš bila sretna. A zatim album Kite i kitice, koji je dobio i Porina za najbolji album etno glazbe. Dođe Božić, oj koledo, pogađate album božićnih pjesama. Suradnja je bila sa Ninom Romić, Tomom Sombolcem i Damjanom Čakmakom. Pa onda album ponovo sa Danielom Maodušem, Spevala mi papiga. Pa zatim opet korak u nešto sasvim drugčije, a to je album Jelen Pase, gdje je Tomo Sombolac bio glavni i tonski snimatelj, producent i sve je odsvirao. I to je album koji najviše naginje prema elektronici, za one koji to vole. 2013. bila je značajna godina jer tada se formirao moj band Kololira, s kojim smo snimili album koji je dospio i na europsku top listu World Music Charts Europe i to nam je bio veliki uspjeh, ali i veselje dok smo ga radili, dok smo koncertirali. Još jedan album sa Kololirom 2015. I Mara i cvetje. Bili smo nominirani za nagradu Porin i nastupili na Porinu. 2017. izlazi album 33 balade koje sam snimila sa dugogodišnjim suradnikom, snimateljem, producentom Hrvojem Nikšićem, hrvatske Murder Ballads. Trostruki album. A zatim još jedan album prošle godine, 2019. koji sam radila samo s jednom osobom, to je Roko Margeta, najnoviji, najmlađi član Kololire. Ovaj album je
ove godine, znači 2020. dospio na jedno od najprestižnijih world music ljestvica na svijetu, to je Transglobal World Music i jako smo sretni svi zbog toga. Ton majstor i producent Hrvoje Nikšić. Pitate šta još? Pa ima puno toga još što ovdje ne vidite, a to su online albumi. To su albumi iz 2014. pod zajedničkim nazivom From Over There to Over Here. 3 albuma iz pjesme iz Amerike, iz Rusije, iz Indonezije i još jedan album samostalni iz prošle godine, moj prvi kantautorski album, pjesme na engleskom jeziku pod nazivom Love Lives. I vidite da je tamo još nešto što nismo vidjeli. Album koji smo dovršili ove godine, nadamo se da album uskoro izlazi. Mogu još pokazati kompilacije, puno ih je. Evo, neću ih sve niti pokazivati. Ova je najvažnija. To je kompilacija koju smo snimili Lidija Bajuk, Legen i ja 1995. godine i koja je zapravo na neki način početak etno glazbe kod nas. Evo vidite, puno je toga i ja sam jako sretna i sad ovako kad to sve pogledam na hrpi, ali ja se nadam da to još nije sve. I vjerujem da ćemo i dalje svirati i pjevati jer to je najveća radost.